Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Kao što i sam naslov videa kaže, šta je to paradoks čok i čemu služi? Danas ćemo to i da probamo. Kao što možete vidjeti na vrhu ove Bajkalove MP155 koje je malo modifikovana, i imamo naša šlj, jedan vrlo neobičan čok. Neobičan za, tako da kažem, za svakodnevnu neku upotrebu. To je takozvani paradoks čok ili ti olučen čok. E, Koja je razlika između običnog čoka i ovog čoka? Po pa običnom čoku imaju samo suženja, određene, određene razmere. Ukoliko ne znate šta su čokovi imate na našem kanalu video šta su to čokovi. E, ovo je isto paradox, čok koji se šrafi unutar same cevi, znači ne preko, ali štrči van cevi. I u sebi, ovoliko otprilike negdje dužinom, možete upravo vidjeti na ekranu detaljno kako izgleda taj Paradox čok, ima oluke. Svrka tih oluka je da jedinačnom projektilu odnosno kugli prilikom ispaljenja iz glatke cevi pri samom izlasku iz cevi da obrt oko svoje ose isto kao što se dešava i sa zrnom iz recimo karabina taj obrt daje zrnu odnosno ovoj kugli bi trebalo da da određenu stabilnost prilikom leta i naravno povećanu preciznost nego iz običnog običnog čoka. Mi ćemo da promo da li e, ovaj paradoks čok ima e, funkciju i kako sve to izgleda. Prvo ćemo naravno da pucamo e, pet, kontrolnih, e, pet kontrolnih jedinačnih projektila iz tri četvrtine čoka, pošto sam vam utvrdio da iz tri četvrtine čoka najbolje nosi ova MP155. Posle toga pro, pogledat ćemo kolika je grupa, kako to izgleda, zatim šrafimo paradoks čok i provamo još pet komada s ovim paradoks čokom, pa da vidimo da li ima uopšte e, neke razlike. Ajmo da krenemo sa današnjim testom. Evo stvarno 80 metara, malo nepraktična daljina za sačmericu, međutim da vidimo baš da li ovaj Paradox čok može da napravi bolju grupu od recimo tri četvrtine koje je sad naš Koristimo najobičniju Rio kuglu, odnosno Rio jedinačni projektil, pet komada naravno. Pa da vidimo onda posle ovih pet komada da vidimo kakva je grupa. Zatim naravno kao što sam rekao na samom početku uporedimo sa paradox čok, odnosno sa olučenim čokom. I to su bila pet komada. Ajmo da vidimo dole grupaciju. E, izvinjamo se prvo e, zato što nije, nije bila kamera upaljena, zaboravili smo. Kamera upaljena prilikom pucanja, sada kamera koja prati samo metu. Ali u svakom slučaju, evo je grupacija. Grupacija je, e, s obzirom za neolučenu cev, i 80 m sasvim solidna. Širina grupacije je od centra do centra povodka tačno 150 mm, odnosno 15 cm. I evo kako vidite, otprilike šaka, apsolutno zadovoljavajuće. To je bilo sa tri četvrtine čoka, iz tri četvrtine čoka ovaj Bajkalist MP155 najbolje nosi kugle. Ajmo da našrafimo Paradox čok, pa da uporedimo grupacije. Znači, ova je bila 150 mm. Ajmo da provamo. Evo ponovno kao što ste vidjeli, našrafili smo Paradox čok. Ponovo isti jedinačni projektil. I naravno 80 metara. Ja se nadam da će biti malo bolja grupacija. Kao što već znate, ona je bila 150 mm, odnosno 15 cm. Da vidimo sada sa Paradox čokom. nosi totalno drugu stranu sa paradok čokom potrebno je prepucavanje, ali vidimo davdević pogodak, ali dobro, ajmo ponovo. Mislim da imamo bolju grupaciju kako mogu da vidimo davde, ali daj da proverimo. Kao što sam vidio i od ozgo, potrebno je prepucavanje. Evo je grupa. Znači, bilo je lepo je nosilo u centar sa paradox čokom. Treba prepucati red dot nišan, kako već imate naravno red dot. U svakom slučaju je grupacija. Ova prva tri se obećavala i onda imamo posle dole dva. I ovo ovaj, ovdje, vidite kako je nekako kao da je, ne znam, da je išao bočno. Žao mi je što nemamo high speed kameru. U svakom slučaju, veličina grupe je 13. Odnosno, ako bi računa od centra do centra, u stvari 12. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. Ovo je ovdje pogodak. 12 cm, odnosno 120 mm. Bez paradox čoka, 150 mm, sa paradox čokom 120 mm. Kao što kažem, ova grupa već ovdje obećala da su dva bila ovdje. To je bilo sasvim solidno. Međutim, dva su pobjegla na dole. Nije ovo moja greška, sigurno, Vukao sam okidač i lepo sam nišanio, apsolutno u e, identično pri svakom pucnju. U svakom slučaju, eto vidite kako izgleda grupacija i sa Paradox šokom. E, s obzirom da je ovaj Paradox šok e, košta u prodavnicama nešto oko 3.700-4.000 dinara, po meni se ne isplati kupovati ovo. E, za lov recimo crne divljači od 80 m grupacije od 15 mm i grupacije od od pardon 150 mm i od 120 mm ne čini nikakvu razliku, u je daleko, daleko veća. U svakom slučaju, neko moje mišljenje da Paradox Shock ne vredi kupovati jedino ako vam tih 30 mm nešto znače. Vi naravno slobodno dajte novac i kupite. Ovo je još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Ja se nadam da smo uspjeli da vam objasnimo šta je Paradox Shock i kako čemu on služi, u ovom slučaju izgleda ne služi. U svakom slučaju to bi bilo to za ovu epizodu. Pratite nas preko Instagrama, Facebooka, Twittera, prijavite se na naš kanal i ukoliko volite gledate naše videe, podržite nas preko Paypala i Patreona kako bi nastavili da Mi se vidimo naravno sljedeći put.